Dobar dan, lijep pozdrav svima. Dobro nam došli u naše razumijevanje Kristovih evanđelja. Bok Andrija, lijep pozdrav i tebi. Kako si nam danas? Super, lijep pozdrav tebi. Dobro sam. Kako si ti, moj Krešo, sinko moj? Zapravo prilično dobro, moram reći. Sve ide lijepo, stvari se odvijaju. Tu postoji velika sličnost između mene i tebe. Ukoliko se stvari odvijaju na organizirani način, kako smo mi to predvidjeli, sve je dobro. Yes. Well, to je veliko olakšanje. You know, ti si engineer, okay, bivši engineer, so to je... Ne znam zašto sam ja tako, ali stvarno sam. Kad sve je po redom, mogu se relaksirati, mogu... Yeah. Nije važno koliko radiš, da li radiš puno, nije problem, samo yes. Neka ide po redu. Yes, Krešo, to je to. To je to. Ali problem je, ono što mi radimo, kad radimo s ljudima, nažalost, you know, Krešo, ni jedna osoba nikada nije me zvala unaprijed, prije nego je imao ili imala, nevolju. Nikad unaprijed, možda dva tjedna, tri tjedna unaprijed. Bilo bi lijepo da pošalju mail, nema. Kažu, yeah. Čuj, imat ću veliki problem za dva tjedna, ako možeš slučajno osloboditi malo vremena. Da. Je, yeah, nikada. Nikada. Onda, ja sam, gle, moj dan je po redom, sve ide ovako i onda to počne. Tekst ili, you know, poziv i onda sve ide. Sve i svašta. I onda nam je to još jedan razlog više zbog kojeg nalazimo utjehu, mir, red u proučavanju Božje riječi. Yeah. Jer u njoj sve ide onako kako treba, sve se odvija po Božjoj volji i onda nam je lakše kada vidimo da se na to možemo osloniti čak i kao sredstvo utjehe u našim burnim trenucima. Oh, to je istina, Krešo. Yeah. Bez Božja riječ ne mogu zamisliti kako bi preživio. Da, jednom kada ona postane integralni dio tvoga života, nezamislivo je živjeti bez Boga, bez riječi. Yeah. No... Zato se možemo danas posvetiti našem razumijevanju Kristovih evanđelja. Ići ćemo dalje, proučavat ćemo Isusova djela u Marku, što je učinio u njegovom zavičaju, Isusovom zavičaju. No naravno, prije nego što krenemo u samo proučavanje, u čitanje današnjeg teksta, hajmo u molitvu. Andrija, hoćeš li nas molim te povesti? Da, hvala ti, Krešo. Dragi Bože, hvala ti za tvoju riječ, gdje možemo... gdje možemo naći sve što trebamo. Biti mirni, sigurni, pun radosti. Čak kad sve oko nas ide protiv našeg planova. Možemo biti mirni zbog toga što svugde u svojoj reči mi vidimo da si ti suveren iznad svega. Znači, ti si potpuno u kontroli svega. Čak kad nešto ne ide kako smo mi planirali. Hvala ti da si suveren. Hvala ti što si sve moguć, sve znajuć. Hvala ti što si naš spasitelj. Dragi Bože, mi te trebamo svaki dan, cijeli dan. I hvala ti što stvarno mariš za nas. I mi te slavimo, mi smo zahvalni i dok proučavamo tvoju riječ danas, tražimo pomoć od tebi, dragi Duh Sveti, objasni nama ono što si ti nadahnuo u svoju riječ. U ime Isusa Krista. Amen. Amen. No, evo nas u Marku, na početku 6. poglavlja. Isus je i dalje u Galileji. Možemo čak reći, Isus je u svojim posljednjim danima u svom boravku u Galileji. Sprema se zapravo već polako na put
prema Jeruzalemu. I možemo čitati iz Marka, najbolje će biti da pročitamo taj tekst, pa ćemo ga onda smještati u prostor i vrijeme, da ga razumijemo bolje. Čitamo dakle iz Marka, 6. poglavlje, od 1. do 6. stiha. Tamo stoji. Odatle ode i stigne u svoj zavičaj. Pratili su ga njegovi učenici. Sljedeće subote učio je u sinagogi. Mnogi su se slušatelji divili Isusovu nauku i pitali su, odakle to njemu? Kvakvali mu je mudrost dana? Kako je velika čudesa se dešavaju po njegovim rukama? Nije li ovo drvodjelja, Marijin sin, Jakovljev, Josipov, Judin i Šimonov brat? Ne stanuju li njegove sestre ovdje kod nas? Tako su se sablažnjavali nad njim. A Isus im reče, prorok ne vrijedi nigdje manje negoli u svom rodnom gradu, kod svojih rođaka i u svojemu domu. Nije ondje mogao učiniti nijednoga čuda, osim što je stavio svoje ruke na nekoliko bolesnika i iscijelio ih. Čudio se njihovoj nevjeri. So, Krešo, čekaj, gdje je Isus bio kad se to dogodilo? Bio je odatle. Kaže, odatle ode. Aha. Gdje je odatle? Znači, prvo, mjesto odakle je on upravo sada došao, je bio ovaj tekst koji se nalazi neposredno prije toga, koji smo proučavali prije 2 tjedna, ako se ne varam. Prije 2 tjedna, prije 3 tjedna i tako neko vrijeme. U Galileji, naravno, vidimo, možemo pogledati neposredne događaje tu u Marku, koji prethode ovom tekstu. Vidimo kako smo ovdje na ovom mjestu, na kraju 5. poglavlja, proučavali Isusova djela kada se vratio preko Genezaretskog jezera, natrag na istočnu obalu u Kafarnaum i kako je tamo iscijelio, vratio u živo zapravo, Jairovu kćer, kako je bila po njegovoj volji iscijeljena ona žena koja je 12 godina bolovala od krvarenja. Svi ti pardon, Krešo, svi tamo u Kafarnaumu, by the way, Isusove sjedište. Da, tamo je njegovo sjedište bilo. Propovjedao tamo puno puta, gdje je pokazao svoju božansku prirodu, kad je učinio je velika čuda. Svi tamo u Kafarnaumu, naravno, Krešo, su se pokajali od njihovih greha i su se oslonili na Krista kao obećen Mesija, da? Naravno. Zbog toga što se to tako uvijek događalo, gdje god Isus učini čuda i izreče svoje riječi, svi vjeruju, jer on savršeni učitelj, savršeni propovjednik, savršeni božanstveni primjer i svi vjeruju kada vide njegova djela. Ali čekaj, Krešo, što ja što se sjećam, u Kafarnaumu prošli put smo vidjeli da Isus je iscijelio 2 slijepce. Slijepce, da. Oni su rekli o Isusu da je bio Davidov sin. Fraza što je značila Mesija. Da. Slijepci su to rekli. Ali Krešo, čekaj. Slijepci su to vidjeli. Da, ali čekaj, Krešo, što se sjećam, cijeli narod tamo u Kafarnaumu su se čudili, ali... Da. Čudili su se i govorili... Wow, Krešo, polako. Sad se sjećam, dobro, farizeji, pismo znaci. Koji I oni su rekli, Isuse, Isuse. Čekaj, slijepci su rekli o Isusu, ti si Mesija, Davidov sin, i farizeji, pismo znaci su rekli, ne, ti radiš za đavla. Da, a narod je rekao, joj, baš zanimljivo. I zbog toga, Krešo, objasni svima o Kafarnaumu. Nakon toga što? Isus je odlučio što?
Dakle, ovo, to je bilo posljednji puta da je Isus bio u Kafarnaumu. Isto kao što je ovo današnje učenje koje danas proučavamo, ovi tekstovi sa početka šestog poglavlja, posljednji puta da je Isus bio u mjestu svoga mladalaštva, tamo gdje je proveo djetinjstvo i mladalaštvo. Čekaj, nakon što Isus je otišao ili nakon što Isus je rekao Kafarnaumu, to je to, biste imali prilike? Onda Isus je otišao, kažu, piše tu u svoj zavečar. Da. Gdje je to bio? O, Nazaret, naravno. Ono malo mjesto, ono selo, nedaleko Kafarnauma, gore u Galileji, gdje je Isus proveo svoje djetinjstvo od otprilike svoje druge godine, pa tamo do svoje 30. So, znači, Isus je odrastao. So, da razumijem, Krešo. Isus se rodio dolje u Betlehem. Ali Isus nije živio tamo. On je živio u Nazaretu, gore u Galileji. Skoro 30 godina Isus je odrastao tamo. Kafarnaum je bio Isusove sjedište. So čekaj, u Kafarnaumu ljudi nisu prihvatili Isusa kao Davidov sin. Ti slijepci su, ali... Ha? Niti u Nazaretu. Dakle, mi često osobno, na osobnoj razini, kada razmišljamo o Isusu, pomišljamo kako bi bilo krasno da sam živio Isusa u vrijeme i da sam ga vidio i upravo čuo si, Krešo. Ili da bi učite. Isus bio tu sada na zemlji. Tko bi mu odolio? Svi bismo ga slavili, sve bi bilo savršeno i krasno. Da li bi? Zapravo vidimo mnoge biblijske primjere kako ne bi. Zbog toga što narod ga je uglavnom ignorirao. Rekao, joj, vidiš, zanimljivo, ovaj radi vrlo neobične stvari, tako nešto se baš nije dešavalo ovdje. Vjerski vođe su redom govorili, dobro, neću biti nepravedan, preći redom, imamo neke primjere vođa farizejskih koji su na kraju bili čak i spašeni. Bravo, bravo. Tako da nije riječ o tome da je prokleto čitavo učenje farizejsko, nego da su ljudi koji su živjeli potpuno u neskladu sa Božjim učenjem odabrali živjeti bez Boga. Iako su tvrdili kako su Boži. No, oni, oni su bili pravi slijepci. Oni su bili pravi slijepci. Tu vidim onu stilnu ironiju činjenice. Prošli puta smo proučavali dva slijepca koja su vidjela jako dobro da pred sobom imaju Davidovog sina, Mesiju. Što smo vrlo lijepo objasnili što to znači i zbog čega su ga zvali Davidovim sinom. I kako nitko ne može Krista zvati, zapravo niko ne može Isusa zvati Davidovim sinom, jer Davidov sin je isto što i Krist, Mesija, jel? Ukoliko mu to nije dato od ozgo, kako ga možeš prepoznati? Naravno, prepoznaješ ga po njegovim djelima. Prepoznaš ga po tome što vidiš da izvršava i da jest sve ono što Stari Zavjet obećava za Krista da jest i da će činiti. Ali ako si slijep, ti to ne možeš niti pročitati u Starom Zavjetu, niti možeš vidjeti da on to čini ili tako izgleda. Ja, upravo si, Krešo. Reci mi, dok si počeo ne samo proučavati evanđela, čak kad si počeo propovjediti stih po stih u evanđelima, jesi primetio, Krešo, što znači biti duhovna mrtva? Što znači biti mrtvi u duhovnoj realnosti? Da, neki ljudi, dovoljno je da im kažeš nekoliko riječi iz Biblije i oni će biti oduševljeni i ostaće oduševljeni. Drugi, možeš im dati sve blago svijeta i ponuditi im pred noge da bi mogli proučavati Bibliju, neće znati cijeniti. Da, kada je netko duhovno mrtav, mrtav je. Ne postoji ništa što bi on ili što bih ja.
yeah. mogao učiniti da taj čovjek bude oživljen u duhu. I najveći primjer je kad Isus je bio tamo u Izraelu prije 2000 godina. Većina ljudi nisu ga primili, prihvatili. No. Bez obzira što on je propovjedao, bez obzira što on je učinio. Mm-hmm. Ono što je fascinantno u svemu tome jest kako ljudi koji su ga odbijali su u pravilu isti oni koji su vidjeli mnoga njegova čuda. Yep. Znači, osobno su svjedočili što je on činio, tko je on bio, po svojim dijelima, po njegovim yep. vlastitim dijelima. I svejedno ga nisu prihvaćali. Tako i danas. Ukoliko netko pomišlja, neka Bog napravi nekakvo čudo u mome životu, ja ću vjerovati u njega. Da, pogađat ćeš se malo s Bogom. Vjerovat ćeš da postoji ukoliko on to tebi dokaže. Sve da i dokaže, nećeš vjerovati. Čovjek vjeruje ili zbog toga što mu je dato, ili ne vjeruje. Upravo si prašao. Sva čuda ovoga svijeta koja Isus može učiniti, ukoliko tebi nije dato od zgora, što voli Dejan reći, nećeš vjerovati u Krista. Tako, nažalost, nisu vjerovali ni oni. Imali su taj izbor. I so danas u Nazaret, nakon što Isus je rekao Kafarnaumu, to je to, Isus se vratio u Nazaret gdje je odrastao. I joj, Krešo, kako su gleda. Danas ćemo vidjeti, Krešo, što su rekli o Isusu. Da, ljudi koji su ga poznavali više od 25 godina, koji su ga gledali kako odrasta od malog dječaka u muškarca. Krešo, ja znam zašto nisu prihvatili Isusa. Zbog toga što, oni su se sjetili, kako je bio kad je bio, mlad čovjek. On je tučao, on je ukrao. Zgodna igra riječi. Na hrvatskom za zločesto dijete kažeš da je živko vrag, da je mali vrag. Za Isusa to nitko nije mogao reći. Nijedan put nije bio poslušan prema roditeljima, nijedan put nije tuđao, nije ukrao, nije psovao, nije se grešio. Savršen Bog čovjek. Mm-hmm. I unatoč tome što su ga takvoga poznavali, kada su čule njegova učenja prvi puta, prošli puta kada je kretao na svoje učenje, i danas kada se vratio po posljednji puta u Nazaret, oba puta su ga odbili. Ti si rekao, naš tekst danas nije bio prvi put što Isus je propovjedao tamo točno gdje je odrastao u Nazaretu, u toj sinagogi. Danas je drugi put. Drugim rečima, Isus njima je dao, možemo reći, po ljudskim očima, on njima je dao drugu priliku. Da. Uistinu, dao im je drugu priliku i vidjeli smo kako ga su ponovo odbacili i zbog čega. Da su ga odbacili zbog njegovog lošeg, pogrešnog učenja. Razumjeli bismo. Da je on učinio ili napravio prije ili tada nešto što nije valjalo. Razumjeli bismo i to. No oni su ga odbacili zbog toga što su ga se sjećali. Zbog toga što su ga poznavali kao, ovo je Marijin sin, ove naše Marije koja živi tu iza čoška. Zbog toga su ga odbili. No, najbolje će biti da se prisjetimo nekih osnovnih stvari o Nazaretu i da krenemo proučavati ove stihove korak po korak. Yep. Dakle, kao što znamo, Nazaret je malo mjesto u koje su se Josip i Marija vratili sa Isusom. Koliko je imao? Otprilike 2 godine tada kada su se vratili? Negde tamo, ja.
Da. Dakle, Josip i Marija, kao što znamo, oni su otišli dok je Marija bila trudna, gore iz Nazareta, dolje u Jeruzalem, kako bi prisustvovali popisu, što je bila njihova građanska dužnost. I na koncu tog putovanja Marija je rodila Isuse, kao što znamo, u Betlehemu. Otišli, a bravo, u Betlehemu. Ti malo prije si rekao Nazaret, ali u Betlehemu. Yep. Da, išli su do Jeruzalema, ali završili su u Betlehemu, da bi iz njega, zanimljivo, neko vrijeme su kratko živjeli tamo, dok nije krenuo onaj Herodov strašni zakon o ubojstvu djece, jer nije želio da proreknuti kralj bude netko drugi, a ne on. Pa su pobjegli u Egipat. I tek nakon njegove smrti se vratili u Izrael, no zbog i dalje opasne političke situacije na vlasti je bio Herodov sin u to vrijeme. Odlučili su se na putovanje gore u Galileju i tamo zastalno nastanili u Nazaretu. Taj Nazaret je dakle malo mjestašce u nevažnoj provinciji Galileji, u tom uistinu izgubljenom starom kraljevstvu Judeje u Velikom Rimskom carstvu. I taj kraj je jednostavno poljoprivredni i ribarski kraj. Nazaret je posljednje mjestašce u tom nevažnom kraju. Pardon, Danijela, bili smo tamo. Da budem iskren, nažalost, to nije Bogu hulja, ali... Čak i danas, a? Bili nije smo razočarani, Krešo, kao... Ok, Nazaret je bio ništa tada i čak je bolje danas zbog toga što, you know, ali... Da. No, dakle, u tom malenom mjestašcu mladost je proveo Isus. Zanimljivo, proveo ju je kao fizički radnik. Njegov otac je bio radnik, kažu stolar, makar ista riječ se koristi i za čovjeka koji obrađuje kamen. Tako da je bio jednostavno radnik. I Isus je uz svoga oca pomagao u domaćinstvu, pomagao u njegovim poslovima. I svoju mladost je dakle proveo tamo do svoje 30. godine kada je krenuo poučavati i putovati. Dakle, posljednja stvar koja je bila prije otprilike u odnosu na ovaj događaj, otprilike godinu i nešto malo prije ovog događaja je Isus već krenuo iz Nazareta, imao tamo svoju posljednju propovjed kada su ga htjeli baciti sa litice na rubu grada. Kaže, možeš upotrebiti druge riječi, prave riječi. Htjeli su ga ubiti. Da, htjeli su ga ubiti. Zbog toga što im se isto tako nije svidjelo što im je govorio, kako ih je podsjetio na to da oni, Židovi, nisu najslavniji i najsavršeniji narod na svijetu. Yeah. I kako i oni trebaju spasitelja. So, upravo si. Dobro, on je bio tamo nakon jedne godine kad je počeo služiti. So, počeo je služiti, otišao je iz Galileje dolje u Judeje, onda gore u Samariju i onda se vratio u Galileju. Odmah je otišao u Nazaret, propovjedati u toj sinagogi i oni su htjeli ga ubiti. So, kao što si rekao, sada u našem tekstu Isus je probio malo više od jednu godinu, uglavnom tamo u Galileji, gdje je propovjedao, gdje je učinio čuda. Isus je imao puno na svom rezume. Definitivno. A da ne bi bilo greške, Galileja je malena. Galileja je veličine otprilike našeg Međimurja. Aha, nisam znao. Jel? Galileo, da. Čitav Izrael, i to današnji Izrael, koji je veći od povijesnog Izraela, je manji od Hrvatske. Čitav Izrael ti je doslovno tri puta manji od Hrvatske. Čitav Izrael ti je kao Dalmacija. Od Dubrovnika gore do Rijeke. Bez kontinenta, bez Istre, bez Zagreba, Slavonije.
Ali istovremeno, Izrael danas ima tri puta više stanovnika nego Hrvatska. Oni imaju 9 miliona, mi jedva imamo nepunih 4. Današnji Izrael sa onim rogom koji je povijesno neutemeljen, ali s njime izlaze na ovog Crveno more, na onaj zaljev. Ne mogu se sjetiti kako se zaljev zove. U svakom slučaju koji su blokirali Egipat, čak i sa tim rogom današnjim, današnjeg Izraela, ta izraelska država je znatno manja od Hrvatske. A Hrvatska je, znamo, metar sa metar. Malena. No, evo, tako da sama Galileja gore je uistinu malena. Isus je proveo dugo vremena gore u Kafarnaumu kao sjedištu i poučavao, činio čuda, vodio svoje učenike, vodio mnoštvo ljudi. Nije postojao mogućnost da u njegovom mjestu gdje je proveo čitavo djetinjstvo i mladalaštvo, da nisu vrlo mnogo čuli toga o njemu. O, naravno. I možda na početku, kad Isus se vratio ovaj put, bili su puno radosti. I onda kažu... Neko je postao slavan od njih. I onda počeo je propovjedati. I počeo propovjedati isto kao što je propovjedao prvi puta. No, hajmo slijediti te stihove da vidimo što se uistinu desilo. Dakle, odatle iz Kafarnauma ode i stigne u svoj zavičaj u Nazaret. Pratili su ga njegovi učenici. Ovo mi je zanimljiva rečenica, uvijek pomislim što su si ti ljudi mislili. Mislili su, ok, toliko toga smo učinili i vidjeli u Galileji, u Kafarnaumu, nisu nas baš dobro primili, naš učitelj tamo nije dobro prošao, valjda će biti bolje u njegovom rodnom kraju. Bravo, Krešo, to je super. I drago mi je čuti kad ti želiš staviti, ne znam kako, kožu na tekstove. Zbog toga što trebamo razumjeti, bili su... živi ljudi, obični ljudi kao mi smo, i valjda, što, to je super, ne želimo spekulirati, ali možemo upitati, čekaj, što su očekivali? Naravno su bili, bili su razočarani što se dogodilo na kraju tamo u Kafarnaumu. So možda su mislili, wow, ok, sada, kad stignemo u Nazaret, biće veliki party za Isusa, slavan, domaćin je se vratio. Baš ih je čekalo i tu ružno iznenađenje. Sljedeće subote je učio u sinagogi. Dakle, sljedeće subote, kao što Židovi obavezno to čine, i u to vrijeme je on krenuo kao rabi, kao učitelj, poučavati u sinagogi. I početak ovog drugog stiha, mnogi su se slušatelji divili Isusovu nauku, zvuči jako dobro. Slušaš učitelja i zadivljen si. Uistinu si impresioniran time kako on poučava, što govori, kako uči. I Krešo, jesi primetio? U ovom tekstu mi vidimo drugi stih kako su se ljudi divali i onda dolje Krešo, šesti stih. Kako se Isus čudio? Interesantno. Znači, čuđenje je bilo uzajamno. On se je čudio njihovoj nevjeri, njihovom nedostatku vjere. Jer vjeru je potrebno izraziti, vjeru je potrebno pokazati, po vjeri je potrebno živjeti na kraju kraja. No, oni su se dakle divili Isusovu nauku, ali istovremeno i odmah su se pitali, odakle njemu to? Kakva li mu je mudrost dana? Kako se velika čudesa dešavaju po njegovim rukama? To nije bilo pitanje
ah, divimo se, nego je bilo pitanje čuđenja. Pa ovo je ovaj tu od stolara sin. Bravo. Kako bravo. Je moguće da, da on tako nešto govori? Krešo, bravo, bravo. Kao on? Čak na grčkom nije muški rod, je srednji rod, kao? Ha? Like to? Da, i na hrvatskom, kada govorimo pristojno o nekom, kažemo njegovo ime, kažemo njegovu titulu eventualno, u ovako formalnom okruženju poučavanja, to bi bilo otprilike kao da ti propovjedaš, a ja o tebi govorim o pastor, učitelj, Andrija u najgorem slučaju. Pa možda Krešo, trebamo biti fair, možda you know, ovi ljudi nisu ga prepoznali. Nisu znali s kime imaju posla, a? Ali jesu. Što vidimo u sljedećem stihu. Nije li ovo drvodjelja? Dakle, on je naslijedio zanat svoga oca, jer je taj zanat radio. I tu moramo prepoznati i vrijednost i kvalitetu ljudskog današnjeg posla. Ukoliko neko radi pošteno svoj posao, kakav god to posao bio, taj posao je ispravan. Isus je bio stolar, Isus je bio radnik, Isus je bio drvodjelja, zanatlije. Ali kraću na grčkom, što ja razumijem, oni su rekli možda ovako. Nije li ovo samo šljaker? Samo onaj? Nije li ovo? Ne rabi, ne učitelj, nego ovo. Nije li ovo drvodjelja? Marijin sin i Jakovljev, Josipov, Judin i Šimonov brat. Dakle, primjećujemo kako nisu spomenuli Josipa, nego su ga naveli kao Marijinog sina. To naravno može biti zbog toga što je vrlo vjerojatno Josip u to vrijeme već preminuo, nije više bio živ. Ali po običaju? Po običaju se i dalje govori o ocu, a ne o majci. No ovime što su istakli majku, a ne oca, su zapravo se prisjećali i sticali činjenicu kako Isus nije bio biološki sin svoga oca. Nije bio Josipov sin. Ma naravno, ali dobro, Krešo, naravno, ti ljudi su razumjeli da je Isus bio začet po Duhom Svetome, da Marija je bila djevica i da ništa kao grozno nije se dogodilo. I tako bi to bilo među ljudima koji imaju vjeru. So, ali... Krešo, možeš objasniti svima točno što su rekli o Isusu? Kad su rekli, čekaj, drvotelje, Marijin sin. Da, praktično ovo je bilo gurkanje laktom i govorenje, pa, jel ti znaš da on uopće nije Josipov sin, nego je on začet po Duhu Svetome? A? Po rimskom vojniku. Bravo, Krašo, yes. Dakle, to su bile priče koje su kolale. I to je vrlo normalno i razumljivo u ljudskome svijetu. I ukoliko ne postoji nikakvo čudo, nego su se stvari dešavale biološko na onaj način na koji se dešavaju u cijelome svijetu, onda razumijemo zbog čega su oni tako govorili. Jedino čovjek koji vjeruje u Boga, jedino čovjek koji vjeruje u Božju riječ, u Bibliju, u njenu istinitost, će vjerovati da je Marija uistinu bila djevica kada je začela i ponijela Isusa. Na kraju krajeva, Josip sam joj nije vjerovao, njen muž, budući, joj nije vjerovao da je ona uistinu začela po Duhu Svetom. I Bog je morao poslati anđela da u snu kaže Josipu, ne, stvarno je začela. So, Krešo, znači, tada Marija, njezina reputacija između ljudi, Naravno. Mnogi ljudi su tračili protiv Marije. Da?
Zanimljivo. Za Isusovu braću i njegove sestre, znači Marijine i koliko znamo Josipovu djecu, yep. Znamo imena i njih su prihvaćali kao braću i sestre Isusove. No otac im očigledno nije bio isti. Ali tu vidimo još jednu vrlo zanimljivu stvar, kako Marija je definitivno imala normalan bračni život, onako kako svaka žena koja je biološki sposobna to može i treba činiti sa svojim mužem. Znači, nije bila vječna djevica kao katolička crkva to kaže. Ne? Rodila je najmanje šestero djece. Nakon Isusa. Možda više. I u našem tekstu danas, kao što si rekao, nisu vjerovali u Isusa kao Mesija. Marija naravno je. Mi znamo kasnije, nakon što Isus je uskrsnuo od mrtvi, onda su vjerovali. Ali tada, so, Krešo, ovi ljudi u toj sinagogi u Nazaretu, nakon što su se divali, ono što Isus je propovjedao, you know, Isusova mudrost, čuda i tako dalje, onda su rekli, wow, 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 stani malo, tko je? Ovo. Ha, nije li ovo drvotel djela? Marijin sin? Jakovljev, Josipo, Judini, Šimonov brat, ne stanuju li i njegove sestre ovdje kod nas? Ovo? Gle što on radi. Gle tko je njegova majka. Gle njegova obitelj. I kaže, tako su se sablažnjavali nad njim. Kao što znamo, ovo je slablazan na grčkom, je riječ skandalico, koja i na engleskom i na hrvatskom ima svoju verziju, skandal. Isto tako, skandal, da. Da. Što više, ovdje na kontinentu znamo reći škandal. Škandal, Dakle, upravo ta grčka riječ skandalico ocrtava što su zapravo činili nad njima. Zgražali su se. Yes. Napravili su pravi skandal od toga što je Isus propovjedao. A što je propovjedao? Naravno, mi znamo da Isus propovjeda istinu. Ali savršenu istinu. Naravno. Savršeni, ali tu mi propovjednici zapravo možemo vidjeti jednu prilično i upozoravajući i ohrabrujuću stvar. Yeah. Ukoliko Isus, koji je savršeni Bog, savršeni čovjek, savršeni propovjednik na kraju krajeva, propovjeda svoju riječ, očekivao bi... očekivao bi čovjek da će ljudi koji slušaju takvu propovjed svi do jednoga reći slava Bogu, aleluja, Gospodine, spasi me. Yep. Ali ne. Ogromna većina, kao što velika većina ljudi koji čuju naše propovjedi, imaju dva uha. To je hrvatski izraz koji kaže jedno uho unutra, drugo uho van. Ne? Tako da, ukoliko vidimo kakav je Isus bio propovjednik, kako je propovjedao i kakve je rezultate polučio, onda možemo razumjeti i plodove našega rada. Yep. To što se mi oduševljavamo Božjom riječju, to što mi gorljivo, predano proučavamo, pripremamo propovjedi i predajemo ih ljudima, jer znamo da im predajemo najveće blago koje jedan čovjek drugome na zemlji može dati, to ne znači da će taj dar koji im dajemo biti tako i prepoznat, biti tako i prihvaćen. Yep. Što više, najčešće neće. Well, i zbog toga Krešo, kad propovjedamo, mi propovjedamo, how do you say, audience of one. Publici jednoga. Boga. To je to.
I ako Bog po svojoj milosti djeluje preko svoje reči, you know, preporoditi nekoga, to je kao bonus. Razumeš što mi krešo? Mi znamo da ne možemo uživati nekoga. Razumeš me? Ja. Ne možemo njima dati vid ili da oni mogu čuti Božju riječ. Ne, mi smo odgovorni biti vjerni prema Bogu. Propovjetiti Božju riječ, samo Božju riječ i sve u Božjoj riječi. I rezultat? To je od Boga i zbog Boga i za Božju slavu. Ha? Tako je. Dakle, ni Isus ovdje nije polučio nekakav rezultat veliki. Da se ne, njegu... kažu, barem neki ljudi bar u tvojih crkvi. Ha? Barem nekoliko. Čekaj, a ja razumijem zašto nisu ga prihvatili. Zbog toga što to je bio prvi put. Nisu ga još poznavali, ha? Jedna godina prije Isus je bio u tvojoj sinagogi. Pokazao im je čudo koje su zapravo tražili. Kada su ga pokušali ubiti, baciti sa lidice, sa ruba gore na kojoj je bio grad, on jednostavno prošao između njih kao da ne postoje. Yeah. Tako da im je čak i čudo pokazao, ne samo propovijed. Yeah, interesantno krešo, tada, taj prvi put, Isusovi učenici nisu bili prisutni. Kao ovaj put. Zbog toga što? Ovaj put, kao, gledaj, bili su u Kafarnaumu, znamo što se dogodilo tamo. I onda Nazaret, to je bila škola za Isusove učenike. Kako to znamo? Sljedeći put mi ćemo vidjeti kako Isus ih je, ili ima, njima je dao priliku propovjediti bez njega. Aha. I ova je bila škola. Ne? Zbog toga što Isus je htio biti naravno realan. Pripremati svoje učenike. Hello, neće vama biti lako. Pogledajte moj život. Da, Isus je znao da će otići na križ, umrijeti, uskrsnuti, uzaći na nebo, a da će njegovi učenici ostati na zemlji i širiti njegovu crkvu, njegovu riječ. Yeah. Well, kao što sam ti rekao malo prije, sljedeći put bit ćemo u Mateju i mi ćemo vidjeti kako Isus ih je poslao, ih ili njima? Ih je poslao kao misionare. Mm-hmm. No da, dakle, dočitajmo ovaj naš tekst. Svi su se slablažnjavali nad njime, a Isus im reče, prorok ne vrijedi nigdje manje nego li u svojem rodnom gradu, kod svojih rođaka i u svojem domu. To je istina. ovo zapravo može biti prilično dobro upozorenje za nas. Ukoliko želiš ljudima podijeliti Božju istinu, najteži zadatak koji ćeš imati i u tvojoj obitelji, u tvojoj rodbini, među tvojim prijateljima. Oni, što imamo razumijevanja za to, oni nas se barem sjećaju od prije. Znaju oni ko je bio ovaj Krešo. Yes. Pa ih razumijemo. Yeah. Ali u svakom slučaju, ukoliko netko želi podijeliti Božju riječ, ovdje ima dobro upozorenje što ne bi trebao činiti, jer će tamo vrijediti malo. Dakle, nigdje ne vrijedi manje nego li u svom rodnom gradu, kod svojih rođaka i u svojemu domu. I vezano uz to, nije ondje mogao učiniti ni jednog čuda. Zašto Isus... Čekaj, on je izgubio silu? Izgubio moć. Izgubio moć? Isus ovisi o nama. Isus da bi napravio čudo, mi moramo mu dati svoju dozvolu. Nisu pokazali dovoljnu vjeru. To je to. I zbog toga Isus je bio kao zarobljen. Nije mogao učiniti čuda. Čuo sam i takva tumačenja ovako. O, naravno i nažalost. Da. Ovo je jedno od onih mjesta gdje trebamo biti stvarno spretni u razumijevanju teksta. Isus
je svemogući Bog. Ne ovisi o nama, našim djelima, našim riječima, našem mentalnom stavu. Yep. Imamo li vjeru ili ne. Ali Isus se ne raduje ni jednom čovjeku koji je osuđen na pakao. Ne raduje se njegovoj osudi. On ne želi da ni itko bude proklet i izdvojen. Osuđen na vječnost bez Boga. Ukoliko ljudi moraju biti kažnjeni za ono što čine, za ono što žive, za ono kakvi jesu. Mi možemo učiniti da ne budu kažnjeni gore. Zašto bi bili kažnjeni još gore? Mm. A oni koji nose veći teret, veće istine, većeg otkrivenja, vide više Božje istine. I bez obzira? Teže suđeni ukoliko odbiju. Kao Kafarnaum. Isus je rekao prošlu o Kafarnaum. E, baš točno kao Kafarnaum. Sidu i Tironu će biti bolje, znači nevjerničkim stranim gradovima će biti bolje, nego gradovima usred Judeje, Galileje, koja je dio Judeje. Sodoma i Gomora će manje patiti u vječnosti. Oni će patiti, oni će doživjeti Božju kaznu, ali usprebi Kafarnaumu, Nazaretu. Mm-hmm. I onda je potpuno jasno da Isus ne želi činiti čuda, jer bi time otkrivao više i više Božje milosti, Božje veličine takvim ljudima. I onda bi oni odbijali i dalje Božju istinu, yeah, i bili više osuđeni, yep, zbog većeg odbijanja Božje istine. Yeah. I super kako si to tumačao, kažu, zbog toga što mi znamo da Isus nije izgubio moć, čak malo prije u Kafarnaumu mi znamo sve što on je učinio. Ali upravo si, kažu, isto tako, zašto je Isus počeo govoriti u parabolima? Da bi sakrio istinu. Zašto? Zbog toga što istina ima cijenu. To je otprilike ista ona istina da od ljudi koji poznaju Božju riječ, stvarno poznaju, će se puno više očekivati da učine sa svojim životom nego od ljudi koju ne poznaju. Ne budite mnogi učenici, ne budite mnogi učitelji, jer će se od vas očekivati više. Yes, yes, yes. Hvala ti za to. Zvuči kao šala, ali nije. Velika je to odgovornost. Makar, kada se nađeš u toj situaciji, to nije zato što je to tvoja ambicija, nego si na to pozvan. A kada je to tvoj poziv, nemaš baš nekog izbora. Upravo nije da možeš reći, yeah, mogu bi ja biti strogo kažnjen, radi ja onda neću. Ali to je super upozorenje za nas. Da, odgovornost je veća. So, kad piše tu da Isus nije mogao učiniti, you know, čuda, osim toga što mi čitamo, osim što je stavio svoje ruke na nekoliko bolesnika ili je stjelio ih, mi možemo to tumačiti. Prva stvar, možda Isus nije učinio velike čuda zbog toga što nitko nije htio doći k Isusu. Da, i to. Svi su ga se odrekli, svi su se nad njime zgražali, nisu dolazili njemu sa svojom vjerom, nisu dolazili njemu sa svojim potrebama, poput onog Jaira koji je došao k Isusu, poput one žene koja je prišla Isusu, unatoč tome što je to bilo društveno potpuno neprihvatljivo. Yeah. Isto tako ti slijepci, što smo bili prošli put. Ali izgleda, slijedili, vikali za njim, pratili ga, ulazili u kuću za njime. Ali Nazaret, osta nam je sa drvodjelima. Marni sin, gled njegova obitelja. Svi ljudi nisu došli. I druga stvar, kao što si rekao, uglavnom to je bila Isusova milost. Oni su dva puta, dva puta su, odbacili.
Da, izgleda da ti ljudi u Nazaretu bi se potpuno složili sa onime što je rekao Filip. Zar je ikada išta dobro došlo iz Galileje? Nathaniel. Filip je bio prijatelj. Yeah, yeah. Ja, Nathaniel je to rekao. Da. Da. Joj, može zamisliti Krešo. I zbog toga... I oni su mislili da od njih ništa dobro ne može doći. Yeah. Moram napraviti nešto skoro kao šalu ovdje. Stvar je u tome što u Hrvatskoj postoji jedan izraz koji povlači paralelu između takvog ponašanja. Možda smo u srodstvu sa tim ljudima iz Nazareta, iz Galileje. Kaže se, Hrvati jedni drugima mogu sve oprostiti, osim uspjeha. Da, ja mislim, wow, ja mislim to nije samo kod vas, to je isto, yeah. Bolesna ljubomora. Yeah. I rađe ćeš vidjeti brata kako pada nego kako uzlječe. Čovječe, i zbog toga gle, šesti stih, čudio se je njihovoj nevjeri. Kao, ha? Ha. I to je bilo posljednji puta da je bio tamo u Nazaretu. Nikad više se nije vratio. A, Hereza? Nikad još se nije vratio. A, jednoga dana će se vratiti. Pa dobro, onda oni će imati... oni će imati treću priliku prihvatiti Isusa. Aha, pa, ako im je dao dvije prilike, valjda će, kao što poslovica kaže, tri puta Bog pomaže. Ha? Krešo, možemo dok završimo brzo pokazati svima kako će Isus biti kad se vrati. I by the way, da li će ljudi reći o Isusu? Ah. A Marijin sin, onaj stolar. Yeah. Otkrivenje 19. poglavlja, Krešo, ti možeš čitati dok završimo. 11. stih pa nadalje. A. Vidih otvoreno nebo i gle, bijeli kon, a njegovi jahač zove se vjerni i istiniti. On sudi i vojuje po pravdi. Oči su mu kao ognjeni plamen i na njegovoj glavi mnoge krune. Ima napisano ime koje nitko ne zna, nego on sam. I odjeven je u odjeću umočenu u krv i ime mu je riječ Božja. Nebeske vojske jahale su s njim na bijelim konjima, odjevene u bijelo i čisto platno. Iz njegovih usta izlazi oštri mač da s njime pobije poganske narode. On će njima vladati željeznim žezlom. On gazi tijesak žestokoga vina, gnjeva svemogućega Boga. Nosi na odjeći i na svome bedru napisano ime. Kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Ferizeji, pismoznanci prošli put, su rekli o Isusu, ti radiš za đavla. Ovaj put u Nazaretu, ljudi su rekli, Marijini sin. A zapravo, vjerni istiniti, kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Nadam se da naši gledatelji su sigurni da su primili Isusa kao Mesija, kao spasitelj. Zbog toga što, kad on se vrati, to je to. I uistinu, sve propovjedi, sva proučavanja Biblije se svode na to tko smo mi u odnosu na Boga. Kako razumijemo njega, kako razumijemo njegovu riječ i kako živimo naše živote u skladu sa njegovom riječi ili u neskladu. Živimo li fokusirani, poput Nazarećani na ovih koji su odbili Isusa Krista i govorili, ma ne, ovo je stolar, šta on zna? Ili smo po Božoj milosti se prepustili vjeri u Boga i u toj vjeri proučavamo njegovu riječ kako bismo upoznali Boga na onaj način na koji on hoće da ga mi poznajemo. Bravo, bravo. Jer vrlo lako ljudi upadaju u tu vražju zamku da sami donose zaključke tko je Bog,
kakav je, što hoće od njih i što oni trebaju učiniti. Krešo, to se dogodilo točno u Kafarnaumu, u Nazaretu i u Jeruzalemu. Oni su očekivali, hello, njihovog Mesiju, što oni su izmislili. I možeš zamisliti, Krešo, Mesija ispred njih. Da, tu se vraćam na ono moje vječno, onu moju vječnu misao koja se ponavlja opet i opet. Može li čovjek na zemlji imati veće prokletstvo nego da se pred njime nađe njegov Bog, njegov spasitelj, a da ga ti ne prepozniš? U kakvoj nemilosti prema Bogu, pred Bogom, moraš biti da ti Bog ne bi dao tu milost da ga prepoznaš kao Boga. Tvog Boga. Au. Yes, au. I zbog toga možemo biti zahvalni, Krešo. Što Bog nas je izabrao, što Bog nas je spasio, preporodio, što Bog nama je dao dar vjeri da smo mogli priznati da smo grešni, da smo grešnici i trebamo spasiti i da smo mogli se pokajati od naših greha i se osloniti na Krista kao naš spasitelj. To je sve od Boga i sve za Božju slavu. Upravo tako. Ajmo još samo pročitati, završiti sa onim citatom Charlesa Spurgeona. Ja ga uistinu volim, on je tako bombastičan, tako predan, tako poetičan kada govori. Ne zovu ga bez razloga princem propovjednika. Pročitat ću njegov citat vezan uz ovu ideju. Kaže, naš jedini posao ovdje dolje je vapiti. Evo jaganjca. Je li itko od vas poslan od Boga s nekom drugom porukom? Ne može biti. Pričati o Isusu je naše zvanje. Prije nekoliko godina primio sam naredbu mog učitelja da stojim u podnožju križa dok on ne dođe. On još nije došao, ali namjeravam stajati tamo sve dok on ne dođe. On će doći, mi to znamo, mi znamo kako će to biti. I prije toga mi imamo jednu zadaću, a Krešo? Upravo tako. I možemo se samo moliti, neka Bog svima podari takvu vrijednost da možemo tako vjerno čekati na povratak našeg gospodara. Amen, amen. Amen. Andrija, hvala ti na današnjem proučavanju Božje riječi. Tebi. Uvijek je to zadovoljstvo podijeliti misli i Božje riječi sa ljudima koje je znaju cijeniti. I hvala tebi što si nas vodio. To je bilo super. Braće i sestre u Kristu, ostajte nam dobro, ostajte čvrsto u Božjoj riječi. Vidimo se sljedeći put. Yes, vidimo se.